Poštovani prijatelji, nalazimo se u Karlovcu na rijeci Korani. Ovdje iza nas se nalazi jedno lijepo kupalište sa labudima, a preko gdje se vide oni veliki jablanovi se nalazi poznati veliki akvarijum Aquatica, jedan od najvećih u Hrvatskoj ili najveći. Također se ovdje nalazi jedan stari koranski most sačinjen od drva preko koga se možete prošetati kad je lijepo vrijeme i uzduž nasipa također napraviti jednu šetnju od 2-3 km. Sad ćete pogledati iza mene, ćete vidjeti lijepo ovaj dio gdje se može skroz doći do vode i gdje se vide cijela jedna porodica i skupina labudova. Jako lijepo, pogotovo kad je lijepo vrijeme, šetnja i zaista je za preporučiti. Karlovac je jako lijep. Lijep pozdrav.